Pozdrav Raja, dobrodošli na naš kanal i na novi video. Ja sam trener Rado iz Akademije individualnog grada Sarajevo. Danas sa nama Anis Bečerbašić i Stefan Ristivojević.
Dakle, dobit ćeš od mene loptu, bacit ću je kako god želim, trebaš je primit, jedan na jedan sa zelenim, ali radimo na desnu nogu, obavezno, okej. Okay. Driblaš zelenog, šutiraš, to je prva lopta. Nakon šuta, dolaziš ovdje kod mene, jedan pas, otvaramo se kao malo prije, dva, sve dok ne dođem ovdje do pozicije, treća, primim, završim, jel okej? Okay. Treća lopta, došao sam ovdje, odigram povratno sa trenerom, jedan, dva, krenem u prostor, guram ja Stefana, Stef će biti meni za lijevo, idem iza glave, povratno s druge, na loptu, završim.